Nemojte mi zamjeriti, evo samo da Borisa pozdravim, vidim da je malo kasnije, živio. Za početak, evo čisto da nekoliko možda detalja velim oko sebe osobno. Naime, ja sam cijepljena osoba sa dvije doze Pfizera. Znači, teško me svrstati u onu skupinu antivaksera ili nekoga koja je protivnik, znači, cijepljenja. Osobno smatram, evo, kao što to inače uvijek bilo, da zapravo procijepljenost i prokuženost svaki virus mogu izliječiti, no to nije ono zbog čega se zapravo danas ovdje tu nalazimo. Naime, smatram kao jedan liberal da zapravo da jedan referendum, pogotovo evo po uzoru na ostale zemlje Europe, poput jedne Švicarske, definitivno je nešto što nam treba. Također smatram da referendum kao jedan način izražavanja volje građana je definitivno nešto što treba podržati, a naravno oko svih tehničkih detalja ili možda oko pravnih pitanja, s obzirom da nisam pravnik, neka naravno drugi stručni od mene oko toga odluče. Definitivno smatram da je referendum jedan dobar smjer, a također kao gradonačelnik Svete Nedelje mogu vas isto tako obavijestiti da smo mi proveli jedan informativni e-referendum na našim web stranicama, gdje zapravo na jednom relativno malom, ali ne baš ni zanemarivom broju uzoraka, ljudi baš se i nisu složili sa COVID potvrdama. I to rješenje koje smo mi uveli, evo ja besplatno nudim Hrvatskoj, besplatno nudim vladi Republike Hrvatske i mogu čak doslovce prstom pokazati kako da adaptiraju taj sustav za elektronički referendum, pa budimo među prvima koji su to upotrebili. Toliko od mene, hvala vam.